vidoviti Ramis otkrio lokaciju tijela Danki Ilić u razgovoru sa Memom Haljevcem za Hype televiziju Ramis je detaljno objasnio kako zna gledati u prošlost, ali i u budućnost, preko Dankinog datuma rođena i vremena rođena rekao je. Danka se nalazi negdje u vodi, u boru postoji Borsko jezero i ona se najvjerovatnije nalazi u dubini tog jezera. Ramiz je tako tačno otkrio lokaciju Mateja i rekao tačnu dubinu tijela u vodi. Sad se čeka odgovor policije da li ponovo poslušati Ramiza i pronaći tijelo, svuda su tražili Danku, ali samo nisu pod dubokim vodama i jezerima. Ramiz je iz Sarajeva i već kao mladić je otkrio da posjeduje vještine da razgovara sa nevidljivim svijetom, on se orijentiše preko planeta i tako odredi tačnu lokaciju u ovom slučaju sakrivenog tijela. Osumnjičenici Srđan Janković i Dejan Dragijević, koji su u policiji priznali da su automobilom udarili Danku, a potom tijelo bacili na deponiji, sumniće se da su počinili teško ubojstvo. Trenutačno se nalaze u pritvoru i još uvijek ne otkrivaju gdje su sakrili tijelo. Policija je u međuvremenu privela i Radoslava Dragijevića i Dalibora Dragijevića, Dejanove oca i brata. Međutim, Dejanov brat Dalibor preminuo je u pritvoru.